Hanuma, mašala. Hajde Vojno Hanume. Jače taj aplauz, jedan za njih. Tako je. Posle ove pjesme žene u katovima, same one će povest kolo. Zato pustite ih da one krenu, pa kasnije se patajte svi. Vojno! One će krenit prvo, tako je! To!
prvu nagradu. Hajte, a ja niste mi. Salamčar svoj suprugu i fete. Još jedan aplauz za ove žene ovdje u ovim katovima. Svaka vam čast. Upravo ćemo saznati ko je odnio prvu nagradu, jel' tako? Evo sad ćemo. Dok dođu nagrade, evo sad će doći nagrade. Hajmo mi unutra, hajmo. Nekako, nema štele ovdje. Ovo je, nema štele. Evo ovdje ćemo mi sad stati. Evo i nagrade stižu bujrom. Treće mjesto. Treće mjesto je osvojila gospođa sa broj 5. Broj 5, evo broj 5, bravo. Jači aplauz, hajmo! Čestitamo. Neka te ovdje sa nama, neka te, možeš vama sjeti. Tako. Može tamo, okreni se ovdje prema snimatelju, to. Evo ga. Drugo mjesto! Drugo mjesto je osvojila gospođa sa rednim brojem 4. Bujrum 4, evo ovdje 4 broj. Evo nagrade su tu. Čestitamo. I prvo mjesto! Prvo mjesto je osvojila gospođa sa broj 34. Mašala, čestitamo svaka čast. Da bude hajili sasrećom. Hajde još jedan aplauz, hajmo, za prvo, drugo i treće mjesto. Tako je. A mi ćemo napraviti jednu malu pauzu pa nastavljamo za kakvih 5-6 minuta. Bujno.
Nad izvorom vrba se nadjeva. Devojka rasplela, lice mi je ruže.
sam prošlost moja, sad nismo ništa više. Sada kad sam prošlost moja, kaj si sili, što se bojiš i